središnja poruka došašća prije svega je budnost i priprema. Možemo reći prije svega blagdan Isusova rođenja, Božić, a onda Isusov posljednji slavni dolazak na kraju vremena. Na to smo osobito pozvani kroz ovo vrijeme došašća i jako liturgijsko vrijeme, da budemo spremni, da budemo budni, da budemo pripravni kada Isus dođe, da nas nađe spremne. Naši suputnici u vremenu došašća prije svega je prorok Izaija. Prorok vizionar, prorok duboke vjere, prorok koji živio do teško vrijeme, ali prorok koji je oslovljen na Gospodina i na njegovu riječ i koji navješta dolazak Mesije. Poziva ljude na povjerenje, na otvorenost Bogu i na radosno iščekivanje njegova dolaska. Drugi je svakako Sveti Ivan Krstitelj i na kraju ona koja nam ga donosi, to je naša nebeska majka Marija. Vrijeme došašća ima dva dijela. Prvi dio počima prvom nedjeljom došašća do 16. prosinca i taj prvi dio osobito nam govori o tom posljednjemu, zadnjemu, slavnom Kristovu dolasku. Tako su nam nekako raspoređena čitanja i to je osobito važno nekako ljudima približiti, a to nastojimo kroz svakodnevne svete mise, osobito svete mise Zvornice. Drugi dio su kristološke teme i one su od 17. do 24. To znamo osobito, imamo one posebno o antifone gdje Isusa nazivaju različitim imenima i gdje nas nekako potiču i pozivaju na tu spremnost Krista koji je već tu na vratima, da u stvari se možemo s njime sjediniti, da kada on dođe, da nas nađe budne u molitve i raspjeva na njemu na slavu, kako o tome govori vrijeme došašća.